I posljednje, krajnja oholost, kao i krajnja poniznost, znak je krajnjeg nepoznavanja samoga sebe. Rekao je nizozemski filozof, panteist i monist, kojega je njegova židovska općina izopćila. On je, Mladene... Spinoza. Tako je, bravo Mladene. Spinoza. Sjajno, momci, sjajno. Bravo, Mladene. Šteta ste završili na početku, ali dobro. Dođite. Roberte, apsolutna zvijezda ove serije, ovog serijala Kviskoteke, Robert Pavletić. Ovo je standing aplauz. Standing ovation. Standing ovation. Za zasluženu i ovog puta pobjedu Roberta Pavletića, koji osvaja 1.000.000 kuna. Ja bih rekao nekoliko riječi. Prvo, protivnicima razlika je veća nego što je realno. Imao sam sreće na asocijacijama realno. Ovo je vrlo emotivan trenutak za mene, jer je ovo zadnja kviskoteka u kojoj nastupam i općenito kviz emisija, tako da nisam to htio prije govoriti, nego evo sada. Znači, opraštam se od kviza bar kao natjecatelj. I u biti ovo je jedan Mont Everest za mene najviše. Pobjedio sam u superfinalu što mi nije uspjelo prije 20 godina, a ovu pobjedu bi posvetio čovjeku koji je osvojio pravi Mont Everest, našem slavnom Himalajcu i mom dragom prijatelju Stipi Božiću. Kojega srdačno pozdravljamo svi mi, cijela ekipa i produkcija Kviskoteke. A još bih rekao za ovih